Jamesa Allena, 11. studenoga. O čemu misliš, tamo putuješ. Ono što voliš, to i privlačiš. Danas si tu gdje su te dovele tvoje misli, a sutra ćeš biti tamo kamo te misli odvedu. Ne možeš omaknuti rezultatima svojih misli, ali možeš ih istrpjeti i učiti, prihvatiti i radovati se. Uvijek stižeš tamo gdje je ono što voliš, gdje tvoja najpostojanija i najsnažnija misao nalazi svoje zadovoljenje. Ako je ono što voliš podlo, stižeš na podlo mjesto. Ako je prekrasno, stižeš na prekrasno mjesto. Možeš mijenjati svoje misli i tako promijeniti svoje stanje. Nisi bespomoćan, moćan si. Ništa nije sudbinski određeno. Sve je oblikovano uzrokom. Čovjek čije su misli, riječi i djela iskreni, okružen je iskrenim prijateljima. Neiskreni čovjek okružen neiskrenim.